ja moram priznati, predsjednik Republike sada nastupa kao lider ljevice u Hrvatskoj. Ne kao predsjednik Republike. To je jedan novum. To nije njegova uloga. To nije zadaća predsjednika Republike. On ne može glumiti nekoga ko je kvazi lider oporbe. Možda zato što mu je žao da mu je lider SDP-a slab, da je rejting SDP-a nikakav, da nisu u stanju biti ništa drugo nego kuriri kao gospodin Bauk nekih njegovih želja ili vodonosci nekih njegovih inicijativa. Dakle, oni su se sveli na puke izvođače tehničkih radova koje im nalaže predsjednik Republike. To je vrlo važno da u političkom prostoru i komentatori i analitičari shvate. Dakle, to se trenutno događa. I ja cijelu ovu inicijativu više vidim kao nekakav pokušaj predsjednika da nastoji rasklimati parlamentarnu većinu, nego neku njegovu veliku želju, tobožnji napor da se imenovanjem predsjednika Vrhovnog suda provede neka reforma pravosuđa. Dakle, to je sve netočno. Kao što je cijela procedura krenula krivo, on to jako dobro zna, što se grbo rodi, vrijeme ne ispravi. To je vrlo važno. On zna na što mislim. Dakle, ne može se pretendirati da će se provesti procedura izbora predsjednika Vrhovnog suda na protuzakonit način i očekivati da će to proći. Neće. I ne može proći. Osoba koja ne poštuje pravni poredak ne može biti predsjednica Vrhovnog suda. Da nema nikakvih dilema. Dakle, osoba koja ne poštuje pravni poredak ne može biti predsjednica Vrhovnog suda. Jer je to pravosudno tijelo tu da štiti što? Štiti pravni poredak, štiti Ustav, štiti međunarodni pravnu stečevinu, međunarodne ugovore, sve naše zakone. Pa ne može se neko upustiti, još pritom profesor prava, u proces koji je protuzakonit i očekivati da ga se izabere na tu dužnost. To jednostavno nije moguće. I ona se u biti pustila da ju predsjednik Republike provuče kroz blato, pustila se, i samu sebe diskvalificirala. I HDZ neće podržati. Tu uopće nema nikakve dileme. Neće je podržati. I to govorim vrlo čvrsto i vrlo jasno.